Evo nas konačno i u bazen sa našim slavljenicima. Konačno smo sa našim slavljenicima uz bazen. Olimpijske srebrne medalje vise oko vrata. Pomalo smrknuta, ali pomalo već vesela lica. I da vidimo prvo čovjeka koji je sakriven tamo sjedio na tribinama, Bruno Sili, čestitke velike na kraju sada. Idemo malo reći nekoliko rečenica o ovoj utakmici. Pa mislim da smo u početku igrali dosta dobro, da smo i vodili. Međutim, malo nas je zahvatila nervoza dobrim obranama španjolskog vratara. A s druge strane imali smo za protivnika jednu momčad koja možda nije kvalitetnija od nas, ali je sigurno puno, puno iskusnija. Ovo je već četvrto finale u zadnjih 6 godina i mislim da je iskustvo ipak u tim momentima presudilo. Upotrebi svoj autoritet, skupi ove naše reprezentativce ovdje gdje ih kamera može uhvatiti. Kaj vjerojatno televizija nije. Da vam prenesem i prve čestitke iz Hrvatske, jer su u našem studiju bio je tata Šimenc, bio je Boško Lozica, pa su vam samo htjeli čestitati da je sve u najboljem redu i pitati odmah kad dolazite u Hrvatsku, jer se sprema veliki doček. Jel znate? Dolazimo u srijedu na večer, čini mi se oko 7:30. I od kuda? Iz Minhena. Dakle, let iz Minhena, srijeda, u srijedu po atlantskom vremenu krećemo, krećete, znači u četvrtak sve. Ne? U Zagrebu se. U srijedu u Zagrebu. Evo sada se zna i kada će naša reprezentacija stići. Medalja je ovdje, a meni pada stalno ovaj mikrofon, meni je jako žao, morat ću uhvatiti ovu ruku, ovdje je sve improvizacija. Idemo redom, dečki, vaše impresije, jednostavno ono što ste doživjeli u Atlanti, ne samo na ovoj utakmici, već uopće. Pa, teško je govoriti uopće, ova utakmica je na neki način odredila ukupan ugođaj, da je bilo zlato, bilo bi fenomenalno, ovako je dobilo veliki uspjeh, ali zlato je ipak sjajnije, meni je strašno, strašno žao što danas nismo izdržali, imali smo igru, mislim da je koliko god smo se prije utakmice dobro spremili taktički, ipak nam je nedostajao Silić na klupi, to je bilo očito. Radili smo greške, brzali smo nepotrebno i nismo izdržali disciplinirano. Očekivali smo dušu Španjolaca ovako nešto. Nemojte se ali previše sami na sebe ljutiti. Srebro je srebro, najbolji golman svjetskog, odnosno na svijetu i olimpijskih igara, šta kaže. ovo je za mene jedna velika čast. Mogu samo kazati da mi možemo biti presretni sa ovako jednim odličjem, sa srebrnom medaljom koju smo osvojili ovdje. Evo da se vidi malo. Ipak smo mi ispred jednih velikih Italijana, ispred Mađara, ispred Rusije i to treba biti jedan veliki poticaj za daljnji rad i nadam se da nećemo na ovom stati, da ćemo dalje osvajati ovako sjajna odličja. Jasno. Idemo dalje. Vas malo smo manje mogli čuti u dosadašnjim razgovorima. Kakve su impresije? Olimpijske su ovo igre, srebrna medalja. Malo reći da sam zadovoljan, zbilja jesmo izgubili ovu utakmicu, međutim mislim da smo napravili veliki uspjeh, napravili smo 2 podviga kad smo dobili Jugoslaviju i Italiju, tako da sam presretan i mislim da smo ipak osvojili srebro, ne da smo izgubili zlato. Konačno, i počinje slavlje. U svakom slučaju mislim da smo zaslužili slavlje i da moramo slaviti, da to što smo izgubili zlato ne moramo toliko tugovati, ali izgubili jesmo, ali Bože moj, idemo dalje i ima i dalje olimpijada pred nama. Tako da. Kako je stajati na ovom postolju kao olimpijski srebrni? Super. Super, šta da što nije još jedna stepenica više, ali ovoga nećemo tugovati. Slavit ćemo večeras i nadam se još barem 10 dana kad se vratimo u domovinu. Jeste bili ispumpani ipak? Jesmo, mislim da smo ušli sa malo manjom tenzijom nego u prošle 2 utakmice. Bile su za nas ove 2 prethodne strahovito velika tenzija i mislim da smo se malo emotivno ispraznili. Nastojali smo sami sebe bodrit za ovo finale. Imali smo to i malo neskačućena, ni trener nije bio na klupi. Dobro smo čak i počeli, međutim eto, na kraju se mislim sve to osvetilo, Španjolci su zasluženo pobjedili. U svakom slučaju Španjolci su tukli Mađari, ali to malo poremetilo, bilo je to ipak iznenađenje. Iznaću pitanje, ali znate šta? Iznenađenje, kažem da su Španjolci tukli Mađare, pa je možda je bilo nekih promjena u pripremama, ali ja mislim da ste ipak najveseliji ovdje. Kada su Mađari iza nas, Amerikanci domaćini,
Jugoslavija, mislim, nema se šta reći. Znate šta, Manela Stijarte, kapetan Španjolaca, 35 godina ima. I ja u 11. mjestu šan 30. Kogo će biti selektor izbornih reprezentacije, vidit ćemo. Za 4 godine ja još mogu. Pa ćemo ići možda na zlato, još jednu stepenicu više. Međutim, šta je? Jedna velika pobjeda povijesna, sportska protiv Jugoslavije, jedna velika pobjeda protiv Talijana, olimpijskih pobjednika, svjetskih i europskih prvaka. Ja mislim da mi moramo biti sretni i zadovoljni. Ja znam da možda danas moja majka plaće, ali šta ja mogu? Ali ja tata te pozdravlja, bio tata u našem pozdravlja, studiju. Mislim, svi, sigurno da su svi zadovoljni i sretni. Evo, ovo ide mojim dvijema curicama. Šta je tu je? Idemo dalje, mi dalje smo jednu uzeli. Evo, počelo je. Idemo na Jelačić plac. Gospodine predsjedniče, počelo je. Pa počelo, da. Moglo i bolje. Možda zašto? Pa dobro, ja sam presretan, to nema govora o tome. To je veliki uspjeh. Ne zaboravite, ima jedna istina. Oni ispred nas su slabiji od nas, ali su ostale bez medalje velike momčadi. Ostala je Rusija, ostala je Mađarska, ostala je Jugoslavija koja nije loša momčad, ostala je Amerika bez medalje. Ostala je, ko još? Prema tome, molim vas lijepo, to je rezultat. Zapravo svi osim Španjolaca. Da, svi osim Španjolaca, ali to su nam Talijani napravili. I to su nam Talijani napravili. I to da su nam isključili trenera, i ja vas uvjeravam, to nije sad nikakvo opravdanje, niti je to sad nekakvo jaukanje. Danas bi ovdje bila hrvatska zastava, mi bi slušali lijepu našu, samo da je Silić mogao sjediti na klupi. I još vam odati jednu stvar. Dok je Silić smio telefonirat, mi smo vodili 3-1 i 4-2. Onda smo došli, oteli telefon i zabranili gestikulirati. Rečeno mu da ne može niti pokazivati prstima. Prema tome, nama je to jedan veliki hendikep bio i to je jedina privaga u kojoj su oni bili. Moram vam reći jedan podatak, prije kod stanja 3-1 došao mi je Samaran, sjedili smo u istoj loži, rekao je, ako tvoji pobjede hoće, ićeš sa mnom pratiti me u podjelu medalja. Pa i to smo oteli. Dobro je, ipak na kraju. Velika i grandiozna. Ljudi Boži, pa to je čudo Boži, da mala zemlja, da mali narod to može napraviti. Gospodine Vrdoljak, ovo je jedna improvizacija, ostani Dudo sa nama. Naime, bilo je užasno teško sve skupiti ovdje, barem koliko toliko uhvatiti neke, ali prilika da uopće kažete nekoliko rečenica o svim našim športašima, jer vidim, svi se bore strahovito. Danas je bila jedna dirljiva scena kada je Primorac plakao nakon poraza. Ovi naši mladići su napravili čuda. Jesmo li zaista predstavljali Hrvatsku kako treba? Ja, športašima se ne može prigovoriti ništa, apsolutno ništa. Ja tražim da li smo mi negdje pogrešili i ako jesmo, to ćemo ustanoviti i utvrditi ako i je neko pogrešio. Ali njima nikome ništa. Oni su prošli pakao i kalvarije. Oni su se uspinjali i padali. To je vrlo teško. Ono iz čega Iva izišla u prvom meču, ja ne znam ko bi živ to preživio. I danas moram reći da je dobila težak meč. Da. E pa još jedan meč, imamo medalju tu. Pa danas, jučer su pobjedili Goran i ovaj. Goran se vadi. Goran se tako čupa za tu nepripremljenost. Ali to bih htio da se jedan put u Hrvatskoj čuje. Bilo je vrlo ružnih prigovora Goranu da je došao nepripremljen i tako dalje. Da je u olimpijada. Pa Goran je odigrao već 100 olimpijada za Hrvatsku. Goran je bio naša olimpijada kad nas nije bilo. Kad nije bilo ni olimpijskog odbora, ni nikoga od nas. Kad niko nije znao gdje mu stoji hrvatski grb. Goran je 90. 91. godine tjerao svoje olimpijade. I to molim da se to prihvati, da se to jedan put nauči na pamet. On je zadužio Hrvatsku da više nikad ništa u športskom smislu ne napravi. Ne možemo mu prigovoriti ni jedne riječi. Hvala vam lijepo. Evo, morali smo iskoristiti još malo ovdje. I za kraj, Dudo, imamo još nekoliko rečenica. Kako je uopće bilo u tom olimpijskom selu, kako je bilo na olimpijadi? Ti si imao iskustva sa time, ali bilo je naših mladića koji su prvi puta bili ovdje. Je li bilo veselo, ili ste se družili? Kako je primljena hrvatska reprezentacija u Atlanti? Znate što, prepoznati smo i u olimpijskom selu i na ulici i vidjeli ste danas ovaj lijepi pljesak od publike. Mislim da smo mi vaterpolisti pokazali na neki način, ja svaka čast Goranu Ivaniševiću, Toniju Kukoću, Rađi i ostalima, Vrankoviću i ostalim sportašima, a mi smo mali. Ipak smo pokazali mi da znamo igrati vaterpolo i jedan mali dio smo dali ovom našem hrvatskom sportu. Veliku pomoć smo imali od svih naših sportaša. Evo, idemo sada još navijati sutra i mi se prek što vraćamo, idemo za Zagreb i nadam se da će nam biti lijepo dočekljeno. Hvala ti lijepo. Kolika da treba pogoditi četverac, Joke, kako si se u tim trenucima osjećao? Pa sigurno da je bilo teško, s
sve te utakmice nisu bile lake, međutim dokazali smo svima, u prvom redu sebi, a onda poslije i drugima, da zaslužujemo ovu medalju i da jednostavno nam je mjesto u samom vrhu svjetskog vaterpola. Protiv Španjolaca vjerojatno se više nije moglo. Jeste li bili ipak malo ispražnjeni nakon ona dva super meča? Pa sigurno smo bili pomalo ispražnjeni, međutim bili smo i hendikepirani, nismo imali trenera na klubu. Ruke koje su zaustavile tolike udarce na olimpijskim igrama, Siniša Školneković sasvim sigurno, svi su junaci, ali Siniša ipak malo, mrvicu malo veći. Sine, kako je tebi bilo? I molim jedan aplauz za Sinišu Školnekovića. Ja bih vam se stvarno zahvalio na ovim iskrenim čestitkama i ovom lijepom dočeku. Stvarno nemam riječi, tolike pohvale od svih vas, tolike čestitke, nešto što se doživljava samo jedan put u životu. Evo, ja se nadam da sam ja isto tako kao i svi moji suigrači pridonio ovako jednom velikoj pobjedi nad reprezentacijom Jugoslavije prvenstveno, a potom reprezentacije Italije za borbu za medalju, i smatram da svaki igrač ovdje zaslužuje isto tako velike čestitke i da ništa ne umanjuje vrijednosti kao što ja. Siniša, što očekuješ u Splitu sada kad se vratite ovaj dubrovačko-splitski dio ekspedicije, kad se vratite na rivu, kad se vratite u Split? Pa ja se nadam da će isto tako biti jedan topao doček kao i ovdje u Zagrebu, i mislim da neće ništa manje biti ljudi nego kao što je došlo ovdje u ovako velikom broju. Ajde da damo ljevorukom Ognjenu Kržiću. Ognjene, i ta ljevica je proradila, nije bilo lako, ogromne su se borbe vodile. Kako si ti doživio sve one utakmice, sve one okršaje protiv Jugoslavije, Italije, protiv Španjolske, sve ono što je do sada odigrano na olimpijskim igrama? Pa moram reći da smo na sebe, već su oni prije mene rekli sve ovo što je trebalo reći u vezi utakmica samih, a što se tiče utakmice s Jugoslavijom i Italijom, tu smo emocionalno ušli spremni i ja vjerujem da protiv Jugoslavije nismo mogli izgubiti, s kojim smo motivom ušli u to utakmicu. Isto tako i protiv Italije, koji su naši vječiti protivnici, isto kao Jugoslavija, i tako da tu nije bilo problema. Protiv utakmice sa Španjolskom imali smo, kao što je rekao Joke, hendikep, nismo imali trenera na klupi i to nam je najveći problem bio. A dalje je. Ajde da čujemo i mlade nade hrvatskog vaterpola, kako je bilo igrati sa ovim zmajevima, kako je bilo u bazenu? Velika je čast igrati sa takvim igračima i s takvim ljudima. Dobro je, lijepo je bilo s njima igrati i dobro smo se stvarno slagali u bazenu, atmosfera je bila predivna i sve je to zajedno doprinijelo ovoj našoj pobjedi velikoj. Kako ste vi doživljavali ove? Da bi bilo i zlato, međutim može se reći da mi nismo zlato izgubili, nego da smo srebro osvojili. I to je lijepo. Rijeko, nije bilo brata, ali bila je podrška iz Zagreba. Nije bilo lako na svim tim utakmicama. Kako si ti doživio ovaj turnir u Atlanti? Pa to je jedinstveni osjećaj, zbilja nešto nevjerovatno i najveći događaj u životu sportaša, vjerovatno. I ovako mlada, dignuti srebro na olimpijadi, to je predivno. A tek sada osjećamo koliko je Hrvatska živjela s nama, koliko je bila uz nas, i hvala im ovim putem svima, i nadamo se da za 4 godine idemo ponovo još malo dalje, jednu stepenicu. Renato, mi smo imali ovdje u olimpijskom programu jednu stalnu rubriku, zvala se Potez dana, olimpijski događaj dana. Ti si nam olakšao potez, onaj dribling protiv Grka se ponavljao nekoliko puta, onaj gol podronjeni pa onda pogodak. I kako si ti na tom teškom mjestu, na tih 2 metra, doživljavao sve te utakmice? Slušajte, sigurno mi smo radili 3 mjeseca vrlo naporno, tako da mi je sve to bilo lakše podnijeti na samoj olimpijadi, ali bez obzira svi ti pogodci koje smo postigli, mislim da je to djelo cijele ekipe. Tako da jednostavno mislim da rezultat nije dolazio u pitanje, a naša medalja, mislim da smo imali šansu, ali ipak dobro je, zadovoljni smo. Tino, je li lakše zabiti sa 6 metara ili teže promašiti sa 2,5? Koje ti je onaj gol, svi pamtimo, ali svi pamtimo i onu pored gola protiv Španjolaca. Ispalo je da je lakše promašiti 2 metra. A eto, dešavaju se takve stvari na tim velikim utakmicama. Lopta je malo pobjegla preko prsta i otišla pored gola. Možda da je i taj gol ušao, možda bi se i to finale drugačije odvijalo, međutim eto sad, šta bi bilo da bi bilo, to o tome možemo raspravljati. Ušao onaj prije, onaj izvana. Dobro, idemo malo na drugu stranu, tu je i kolega Stjepan Balog na drugoj strani.
Evo, tu je kolega Stjepan Balog na drugoj strani sa ostatkom reprezentacije, sa drugim dijelom reprezentacije. Zdeso, da čujemo Stjepane. Zdeslove, mene zanima kako ste proslavili taj naslov. Bilo je 3 dana one pauze stanke, jel ste se opustili, što je bilo tada? Nisu bila 3 dana stanke pauze, nego 3 mjeseca stanke pauze. Trenirali smo kao pasi 3 mjeseca i onda kad je to sve završilo, najveće smo se okupili u Hrvatskoj kući u Atlanti. Krenuli smo lagano s pjesmom, malo sa Vincem i tako. I onda smo dalje nastavili u jedan disco klub u Atlanti. Tu smo nastavili, bili smo na nekoj zabavi od Denisa Rodmana i tako. Uglavnom, svi smo bili skupa, ludo smo se proveli i tako. Još se ličimo. Vidim da još niko nije bojio kosu u plavo poput Rodmana. I nećemo. Vaterpolisti su poznati po najdužim pripremama, zaista se puno toga treba odreći. Vi ste pripremate za ovo već 6 mjeseci intenzivno, ali i više godina. Kako ste sve to proveli? Bilo je puno odricanja, zaista. Pa, meni su ovo prve 2 godine u reprezentaciji i za sad to dobro podnosim. Nadam se da ću podnositi još dosta duže. A pripreme, to ste dobro rekli da su najteže i traju dugo, puno su odricanja, nismo dugo kod kuće, ali za ovo tu se sve isplati. Sve se zaboravlja kad se osvoji oka medalja. Hvala. Ja bih samo htio reći da vi ste pratili na televiziji napore koje je imala Hrvatska vaterpolska reprezentacija. To je bio finiš jednoga projekta kojega smo mi najavili već prije godinu dana. I mogu vam reći, svaki ko je bio na olimpijadi, svaki ko je sudjelovao na olimpijadi, zna kako je teško osvojiti jednu medalju. A kako je teško osvojiti srebrnu medalju i da ne kažem zlatnu, to je ravno čudu. I ja vam mogu reći da će malo reprezentacija ovako male zemlje kao što je naša osvojiti bilo kakvu medalju. To je još jedan dodatni impuls nama da za 4 godine idemo na zlatnu medalju. Mi smo se sad konsolidirali, stvorili smo jedan vrlo jak savez i reprezentaciju, osnovu da za 4 godine možemo sa većom vjerojatnosti ići na zlatnu medalju nego što smo ove godine išli na bilo kakvu medalju. Odlično. Je tu sada okružen nasljednicima, nasljednicama. Pero, kako je tebe bilo u Atlanti? Sada su javili da nema ništa od toga. Mijenjaju iz trenutka u trenutak svoje odluke. Kad smo kretali na bazen, rekli su da će biti utakmica prenošena samo od 3/4. Onda smo morali navrat na nos bukirati satelite i tražiti unilateralni prijenos. Mislim, malo je reći katastrofa, ali ono što je najvažnije, imamo sliku i imamo naše momke u finalu. Hrvatska reprezentacija ima težak posao, ima motiva, zna igrati vaterpolo itekako, spremna je dobro za ovu utakmicu, ali ovakvi susreti su uvijek otvoreni i naravno, kada se samo prisjetimo onoga što smo od sudaca doživjeli jučer, onda treba biti vrlo, vrlo oprezan. Koncentracija i nivo organiziranosti igre kako smo imali jučer od početka do kraja, niti u jednom trenutku utakmice nije bilo pada, to je garancija za uspješan rezultat. Na klupi našoj neće sjediti Bruno Cilić koji je jučer isključen, on je ovdje sakriven ispod našeg komentatorskog mjesta, na tribinama je, ima 2 mobitela, u stalnom je kontaktu sa Fabijanom Nolom koji sjedi tamo dolje na klupi. Neće biti nikakvih problema, ja mislim.